tome, ovdje sam. Ja negromant od velikih Indija. Pozdravljam svijetlu dubrovačku vlastelu. Pozdravljam ovi stari puk. I tako dođoh ja u daleku, obećanu, staru zemlju Indiju. Pitate me što tamo vidjeh. Vidjeh zemlju u kojoj se ne skriva svjetlo zvijezde Danice. Tu ne ima moje i tvoje. Sve je opće. Svatko je gospodar.